Riječina je 2013. godine uvrštena u Natura 2000 područje zahvaljujući bjelonogom raku. Utvrđeno je da je prisutan u rijeci, no prema službenim podacima samo u blizini Zvira, to jest izvora Riječine, i u Drastinu. Činjenica je da se on nalazi praktički u cijelom vodotoku, te je konačno pokrenuto istraživanje sa ciljem kartiranja, određivanja okvira brojnosti i kvalitete staništa. U nedjelju 26.6. i ponedjeljak 27.6. izvedeno je preliminarno istraživanje koje vodi biolog Mišel Jelić. Uključene su 4 lokacije, a u narednom periodu do kraja ljeta će biti istražen cijeli vodotok. U nedjelju su postavljene vrše koje su u ponedjeljak pregledavane, te je utvrđena velika iznadprosječna brojnost populacije na svim lokacijama, a to su Kukuljani, Belestene, Veli Vlaštić i Drastin. Danas je sa nama biolog Mišel Jelić, pa bi vas molila da se malo predstavite i da nam kažete zbog čega ste tu danas. Dobar dan. Ja sam ovdje da bih istraživao bjelonogog raka na vodotoku Riječina, budući da nije do sada skupljeno dovoljno podataka da bi se kvalitetno procijenilo stanje populacija te vrste na ovom vodotoku, a ta vrsta je izuzetno bitna budući da je ona zaštićena vrsta i ona je natura vrsta za ovo područje. Prvenstveno nedostaju podaci o rasprostranjenosti te vrste na ovom vodotoku, mada ovako preliminarnim rezultatima mogli bi se reći da je ona prisutna pa izgleda na cijelom vodotoku Riječine, ali budući da neke dionice su presušene, sad pitanje je kako je stanje kada je normalan nekakav odnos, kad nije ovako niski vodostaj. Mi ćemo sa svojim istraživanjem kao prvo kartirati distribuciju, a također ćemo procijeniti lovni napor koji smo uložili kako bi dobili nekakav okvir brojnosti te vrste u ovom području. Da li je to niska brojnost ili srednje velika ili visoka brojnost. I također ćemo probati procijeniti kvalitetu staništa. Da li je stanište dobro za vrstu, da li se eventualno može poboljšati nekako, predložiti nekakve mjere. Vidjet ćemo. Mislim, predstavlja nam dosta posla sada. Koliko lokacija ćete danas proći? Pa danas je prvo nekako preliminarno istraživanje, pa ubit ćemo 5-6 lokacija, a u narednom periodu planiramo prehodati čitavi vodotok. Dobro. I sada postavljamo ove male vrše za lov rakova, a to će nam dati neke odgovore, ali za neku detaljniju analizu mi moramo tu napraviti noćni lov i prehodati vodotok i probati na transektima procijeniti kolika je brojnost vrste. Da li ste za sad primijetili neke specifičnosti možda u odnosu na druga područja gdje se isto tako nalazi bjelonogi rak? Trenutno su dosta aktivni i viđa ih se po danu, što je dosta rijetko. To se mogu reći da sam eventualno par lokacija to vidio u cijeloj Hrvatskoj, baš što se tiče ove vrste. Zapravo ne samo što se tiče ove vrste, nego općenito što se tiče rakova. Znači oni su u biti većinom se kreću noću? Da, to je noćna vrsta, da. Ima noćnu aktivnost, znači noću je puno aktivnija nego po danu, ali to ovisi često i o samim nalazištima vrste. Ako je velik nekakav pritisak grabežljivaca, recimo da tu postoji vidra, vjerojatno ne bi se baš tako kretali po danu. Ali ovdje su dosta aktivni i zanimljivo je da imaju jako velikih primjera kako se kreću po danu, to isto onako dosta drugačije, da, definitivno. Znači možemo reći da je Riječina dosta specifična po pitanju za sad. Da, definitivno je zanimljiva. Ovakvih vodotoka ima prilično malo u Hrvatskoj, ovoga tipa. Pogotovo ako je onako i bujični vodotok, Da, ovdje nešto slično što sam vidio je bilo ova Rosanna glinšica u Sloveniji, recimo. Ona me nekako podsjeća. Čak tamo je i ovaj rak, po mojim nekim analizama što sam radio za doktorat, ali to sam samo na jednoj lokaciji lovio,
veći broj rakova. Genetskim analizama je riječna baš ispala slična toj populaciji u Glinščici, to je Rosandri. Isto je, i taj vodotok je isto bujičnog tipa, tako da, ne znam, očito neke poveznice postoje, da, malo se čine i nelogične s obzirom da recimo ovi rakovi iz Riječine su drugačiji od rakova u Istri. Aha. A slični su onima sa druge strane, tamo u Slovenskom primorju. Tako da ima tu zanimljivosti. To govori o nekim čak i vezama kroz podzemlje u prošlosti ili čak i možda recentno. Ne znam, tu imaš dosta zagonetki koje tek treba riješiti. Da. Kad možemo očekivati nekakve rezultate vašeg istraživanja? Samo sekundu, ove godine. Da, kad bude bio izvještaj od projekta. Znači relativno brzo. Da, relativno brzo. Pa nekakav plan nam je barem 3 terenska izlaska napraviti, rasporediti to po sezoni najveće aktivnosti tih rakova. A vidjet ćemo, pa sad je, sad zato smo i došli, sad je nekako i početak te najaktivnije sezone i to će sad trajati kroz 7. mjesec, 8. mjesec, 9. i 10. mjesec, a poslije 10. mjeseca nema ni smisla ih istraživati, onda ih možemo umetati u razdoblju razmnožavanja, pa to se zapravo ne preporuča raditi. A i sad je dobra faza za istraživanje, zato su ženke, otprilike 4. i 5. mjesec, one su otpustile juvenilne jedinke koje su čuvale pod zatkom. Znači sad isto nema uznemiravanja toga tipa, tako da je to sada isto ok za istraživanje. Zato smo malo i čekali. Da. A sad vidjet ćemo šta će biti. Nadamo se da neće biti nekih prevelikih sušnih perioda ili obrnuto da neće biti prevelikih padalina, što danas se stvarno ništa ne zna. Ne može se procijeniti što će se dogoditi. Ali evo, ako bude bila neka normalna godina, možemo očekivati još nekoliko terenskih izlaska i da ćemo dobiti jako kvalitetne podatke. Još jedna klještima regenerira, viš da su manje od drugih. Ovo isto više. Viš to regeneriraju, znači izgube jedan da počnu im nova rasti, ali su uvijek manje od ovih originalnih. Znači osim kad presvlači oklop, onda nova klješta dobiva? Može, da, se oni boreju, otkinu se klješta i noge, čak im noge rastu, 45. Što znači kad se spomene recimo da je moguće da su rakovi iz Ričine ili iz rijeke Mirne ishodište vrste ili kako se to već stručno naziva? Pa područje ovog sjevernog Jadrana i znači vodotoci slatkovodni u tom području se smatraju ishodištem bjelonogog raka. A ako se ide malo specifičnije, da, istarsko područje je definitivno zanimljivo i može se onda uzeti u obzir i ovo tu šire područje oko Istre. Da bi moglo biti ishodište te vrste. Ne možemo nikad reći ono sa sigurnošću, ali da, svi dokazi trenutni upućuju na to da je tako. Znači mi govorimo o evropskoj vrsti, ne o endemičnoj vrsti koja živi ovdje u Istri. Mislim, to je prvo. Znači, ajmo uspoređivati ovog raka i taj živi u Irskoj, u Njemačkoj, u Francuskoj, ovdje ondje, ne? Znači o čemu mi govorimo? Znači, ali kad idete, on radi subpopulaciju, znači on analizira tu ukupnu populaciju i kad analizira vidi da je ona populacija, recimo šta znam, grubo od Save na sve ovo okolo, je jedna grupa, relativno mlada grupa rakova koji su probili neku barijeru i proširili se do Irske, do Engleske, do Norveške možda nije, ali ajde, tu negdje. Da, ovo širenju... Znači vrste se šire, kao i ljudi. Španjolska, to se... I Norvežani su porijeklom s Bliskog Istoka. A na ove starost ovih ovdje populacija je kojih 6 milijuna godina. Prilikom istraživanja naišli smo na još jednu Natura 2000 vrstu, a to je žuti mukač. Ima milijun ih ima. Bombina variegata. Ovo je Natura vrsta. Ovo je divota. Evo je. Šta je to? Bombina variegata. Žuti mukač. Žuti mukač. Ovdje, evo ga. Kad je prolike,
ti ne moraš $6. hoditi od njih, staješ po njih. Prekrasna To ih je na vrsta. 1000. On baš ovako voli kolotrage. Ja, svakakojih. Ma ima ih različitih, masu boja. Znam žabe, E, nego masu ovakve gleda ako ima prekrasan je, žutu evo, crnu. baš krasan Zgora primjer. su onako ružne kao blatna neka boja. Koliko Kako nisi... bi on Samo onako ima kad kao je onako bubnjeve. jako mali? Šta, od malena Evo. ima isto žut Kao trbuh? jako mali ili? je... A ne, nije. Evo Jako tu mali su je juvenilni, ovo je punoglavac. punoglavac njegov, evo ga. Punoglavac, mislim sad će izgubiti rep. A opet počne dobivati boju u nekom trenutku, ali ja mislim mora biti barem ovako 3-4 cm da bi počeo boju. To bi znate za žabe. Istraživanje bjelonogog raka će se nastaviti tijekom ovog ljeta, a službene rezultate prema riječima Mišela Jelića možemo očekivati do kraja ove godine. Ovo istraživanje, osobito kartiranje, to jest određivanje pozicija gdje se nalazi, je od izuzetne važnosti za cijeli plan upravljanja ričinom, zaustavljanje daljnjih betonaža i općenito za bilo kakvo izvođenje radova na vodotoku.